Župa Preobraženja Gospodnjeg, predvođena velečasnim Damirom Cekovićem, daje izniman doprinos u području duhovnog djelovanja, a ističe se i višegodišnjim humanitarnim radom. Sam župni Caritas je organiziran i svojim aktivnim djelovanjem započeo je 2014. godine, samo 3 godine nakon osnutka Župe Preobraženja Gospodnjeg. Vrhuncu humanitarnog djelovanja Župe i Caritasa svjedočimo odmah nakon potresa, organizacijom sabirno-distributivnog centra i skladišta humanitarne pomoći unutar prostorija same Župe za stradale na području Petrinje i okolice. Iako je potres uništio i oštetio naše domove, naše gradove, ujedinio je dobre ljude koji su odmah bili spremni pomoći. U tada još nedovršenu župnu crkvu dolazili su šleperi i kombiji koji su dovozili pomoć, a brojni domaći volonteri i navijači su pomagali u njenom razvrstavanju i podjeli potrebitima. Župni Caritas organizirao je i prijevoz pomoći do najudaljenijih sela, zatim popravljanje krovova i dimnjaka, psihološku i duhovnu pomoć stradalima. Svojim humanitarnim djelovanjem nastavljaju i nakon potresa. Gradsko vijeće grada Petrinje stoga Župi Preobraženja Gospodnjeg dodjeljuje plaketu grada Petrinje zbog iznimnog doprinosa u području duhovnog i humanitarnog djelovanja.